Krađe, prijetnje i nasilje samo su dio prigovora koje načelnica općine Pribislavec svakodnevno sluša od svojih mještana. Već više od desetljeća upozorava institucije, no one, kaže, ne rješavaju problem. Moji mještani općine Pribislavec, ne pogotovo ulice Ante Starčevića, ne mogu ostvarivati normalan život i ljudska prava, otići na sprovod. Zašto? Zato jer počinje ispitivanje terena, kišom kamenovanja. Zatim kad se ispita da nikog nema, ide inventar, oprema, alat. Dio romskog stanovništva otpad koji su sakupili, a ne treba im i ne mogu ga unovčiti, ostavlja pored naseljenog mjesta. Lokalno stanovništvo žali se i na smrad i smeće koje se odlaže na ovom divljem deponiju i to u neposrednoj blizini njihovih kuća, a koje još uvijek nije sanirano. Ta divlja deponija naslanja se na ulicu Ante Starčevića koji su pored paleži i smradu. A da ne velim mnogim zdravstvenim problema, ako će biti sušno ljeto, ja se bojim istoga. Načelnica poručuje kako njezini mještani nisu za segregaciju, već za normalan suživot. Isto mišljenje dijeli i predstavnik romske nacionalne manjine općine Pribislavec, koji tvrdi da se vlada na njihove apele i prijedloge oglušuje. Ja sam na strani većinskog dijela stanovništva i na strani onih Roma koji žele normalan način života. Ima ih. Ima koji rade, koji privređuju, koji zarađuju, ali znate što? Onaj prosjek nam kvari uvijek pojedine obitelji za koje mi točno znamo kakve su to obitelji, čemu su sve sklone. Iz županije poručuju kako bi država trebala drugačije regulirati podjelu socijalnih naknada i povećati broj policajaca u županiji. Ne zato da oni na represivan način rješavaju i idu čovjek na čovjeka, nego da im pomogne u održavanju reda ako dođe do takvih situacija koje se događaju. Alen Pancer, organizator prosvjeda kojim se želi skrenuti pažnja na problem, kaže kako lokalno stanovništvo živi u strahu i kako se zakoni u njihovoj županiji ne provode. Ako je za mene zakon, on nek bude i za njih zakon. Nek vredi. Jer nismo mi građani drugog reda. Ja hoću isto tako živjeti kak i onaj tamo u Rovinju, u Dubrovniku, jer javnost u Hrvatskoj garantiram da niti ne zna za ove probleme. Jer svi misle šta ovi izmišljaju. Mi ništa ne izmišljamo, to je stvarnost. Stvarnost koja, kažu, traje već 20 godina i kvari miran suživot Hrvata i Roma. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Pribislavec.